Poštovani dragi gledatelji Laudato televizije, evo nas u još jednoj emisiji More milosrđa. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti mog večerašnjeg gosta. On je bio i sportaš i glazbenik, ali prije svega rekao bih jedan veliki humanitarac i svećenik. On je župnik Župe Presvetoga Trojstva u Novome Travniku u Bosni, a njegovo svjedočanstvo i ono što čini po čemu je prepoznatljiv je prije svega odraz njegovog srca. Pa evo, dragi Don Anto, dobrodošli u emisiju More milosrđa. Hvala lijepa, dobro vas našao i pozdrav vama i našim dragim gledateljima koji nas gledaju, a na osobit način i mojim župljanima. A je, mora se uvijek pozdraviti pastva gdje god se dođe da ne bi zamjerili. Da, moram reći nedostaju. Već? Već, da, da. Dobro, onda je to jedan vrlo blizak odnos sa župljanima. Pa gledajte, ako pogledamo cijelu Bosnu i Hercegovinu, ne izostavljajući ni Hrvatsku, ali budući da tamo živim i poznajem bilo toga naroda, onda moram kazati doista da naš narod voli svoje svećenike. A voli ih još više ako svećenici voli svoj narod. I doista, moji župljani mene i poštuju i vjerujem i vole, kao što ja njih i poštujem i volim. I uživam raditi s njima i doista ih od srca pozdravljam. Kao i sve one koji znam i koji ne znam i koji nas slušaju gdje god da bili. Ja znam, ako netko gleda Laudato televiziju, onda je to sigurno jedna dobra, plemenita duša. Takvih je jako mnogo. Evo, ako mi smo se nekako i na ti već, pa ja bi, ako možemo nastaviti u tom tonu, apsolutno, spomenuo sigurno, si mi prije emisije jednu zanimljivu stvar. Moram te i pohvaliti na neki način da si ti nevjerojatno entuzijastičan pri spominjanju vrijednosti Laudato televizije. Čak i da u ispovjedima sugeriraš da ako se gleda Laudato televizija, manje ćeš griješiti. Ne manje, nego nikako. A nikako? Da. To je istina. Dakle, ja često znam reći svojim vjernicima, odnosno osobe koje dođu se ispovjediti i ako kažu da su sagriješili gledajući televiziju, politika ili već što već ratovi i sve ove nekakve depresivne teme koje se nalaze na televiziji, i ako kažu da su sagriješili, onda ja kažem, gledate li Laudato televiziju? Većina njih, 99%, kažu gledam. Ja onda kažem, ako gledate, onda ne možete sagriješiti. Gledajte samo Laudato televiziju. Slušajte Radio Mir Međugorje, Radio Mariju, slušajte katoličke medije, čitajte katolički tisak i nećete sagriješiti. Tako da je definitivno sigurno da uz Laudato televiziju se ne može sagriješiti. Može samo dobiti more milosrđe. Dobro, ovo reklama i za ovu emisiju. Da, evo, drago mi je prije svega što si ti jedan vrlo, vrlo pozitivan čovjek. I evo, htio bih nekako i početi od toga. Jedna od tema koju sam spominjao da ćemo govoriti i itekako je bitna, to je opraštanje, odnosno evo, mogućnost, važnost i potreba praštanja. A ti si u svom životu propatio i prošao kroz neke stvari koje mnogi možda ne bi oprostili. Pa evo, ako se možeš malo osvrnuti na stvari koje su ti se dogodile tijekom rata i razlog i način na koji si uspio doći do spoznaje da je praštanje oslobađajuće. Bez opraštanja nema obraćenja. Bez obraćenja nema ni milosrđa, nema ni kraljevstva Božijega. Bez opraštanja nema ni kalvarije. Mi znamo da je temelj kalvarije bilo oče oprosti, ne znaju što čine. A vjerujem da nema ni jednoga čovjeka koji sigurno nema barem nešto oprostiti. Evo, kroz moj taj neki život koji nije tako ni, ne traje tako dugo, nije tako ni kratko, 55 godina, 30 godina svećeništva, dogodilo se mnoge stvari koje su doista bile i turbulentne i nanijele su mnoge rane. Ja moram reći da sve ono što je čovjek proživio ili doživio, da li zbog rata, poraća ili nekih drugih okolnosti, sigurno su donijele puno uzburkanoga mora. Ali budući da je nama Isus učitelj i ako njega propovjedamo, a propovjedamo ga, onda ga trebamo i živjeti. A živjeti njega znači prihvatiti ono što je on nama rekao, što nam je ostavio. A to je upravo ona poruka skrižana, en vapaj, oče oprosti, ne znaju što čine. Onda zašto, tko sam ja da to ne učinim? Znajući da po opraštanju dolazi oslobađanje, dolazi uskrsnuće, dolazi obraćanje, okretanje Bogu.
definitivno, ja sam to osjetio, kad sam god oprostio, pa i onaj najmanji nekakvu, najmanju ranu, najmanji nekakav grijeh ili bilo što drugo učinjeno prema meni, ne mogu kazati da nisam osjetio blagost, radost kada oprostiš čovjeku. A osim toga, poznajući sebe i svoju narav, svoj karakter i svoj život, pa ja svakodnevno molim ljubljenog gospodina, oprosti mi gospodine. Iako očekujem da gospodin meni oprosti, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, kako to molimo u Otčenašu, i znam, vjerujem da je gospodin meni oprostio. Tko sam ja da ne oprostim bratu čovjeku zbog neke uvrede ili zbog neke nanesene boli? Puno je toga bilo, puno se toga oprostilo, puno će toga vjerojatno još biti. Ali znam sigurno da onome kome sam povjerovao, da će sigurno u njemu naći i radost i nadu i smiraj. Prema tome, oprostiti možemo ako hoćemo. Gospodin je to pokazao i da ne bi nabrajali sada mnoge i druge svece i svetice koji su nam uzori, primjeri kako oprostiti, na koji način nastaviti dalje živjeti u svojoj vjeri. Evo, za mene je Krist gospodin dovoljan dokaz da ono što nama netko učini, da mi drugima ne činimo, čak i zaboravimo, ne pamtimo. Ne samo ja tebi to neću, ali ću pamtiti. Ne, zaboraviti sve. Evo, kad zaboravimo upravo sve te rane i sve te nekakve nepravde nanesene nama, onda ćemo sigurno moći kupati se u moru milosrđa. Da, evo, moram spomenuti da mnogi ljudi znaju zvati u ovu emisiju sa poteškoćama u praštanju. Nekad su, ja bih rekao, pogled u te rane je konstantan i ne dižu pogled s tih rana i teško im je naći u pogledu Krista. A druga stvar, naš narod je, ja bih rekao, i poznat po tome da je vrlo ponosit i da smatra da je praštanje jedna vrsta slabosti. Evo, što bi nam rekao na tu tezu? Ja ću reći svoje iskustvo. Do onoga momenta dok ja nisam odlučio doista potpuno oprostiti, dakle, upravo tu tezu primijeniti u svom životu. A bilo je to prije nekoliko godina, kada sam doslovno doista zbog svih mogućih tih rana nesuglasica sa prijateljima koji su iznevjerili to naše prijateljstvo, sjeo u svoj auto, zavapio Bogu i rekao: gospodine, ja idem sad u Međugorje, idem Gospi moliti, Gospu moliti da mi pomogne da oprostim. I doista zaboraviti, ne samo sjećati se, nego ne osjećati u svom srcu i svojoj duši bilo kakvu emociju negativnu prema tim osobama. Ja sam doista dolje otišao. Sjećam se, to je bilo prosinac, kišno vrijeme, u reverendi iz crkve Svetoga Jakova Pješčice idem na mjesto ukazanja. Mislim da se izmolio najmanje 10 krunica na tu nakanu. Bože, samo mi daje milost i snagu da mogu ja oprostiti. Ne da gospodin mene oprosti, nego i da ja oprostim onima koji su meni nanijeli neko zlo i neku nepravdu. Puno ih je bilo. I doista, na tom mjestu gdje je Gospa, vjerujemo da se ukazala, ja sam doživio tu milost. Da je doslovno, doista osjećaj kako sva negativnost izlazi iz čovjeka. Tako da, taj moj osjećaj koji sam ja doživio tada, to oslobađanje od svih tih nekih pritisaka, zla, nepravde, meni nanesene, otišli negdje duboko, negdje u onaj kamenjar. Prema tome, koliko god netko mislio da je opraštanje slabost, ako je to u gospodinu učinjeno, ako je to predato Bogu, to je vrlina. Tu kad Bog počne djelovati, kad doista dopustiš da Bog djeluje, da osjetiš da ti je Bog oprostio, ma ne može biti to slabost. Onda postaješ jak, ojačan, ohrabren. Ja sam poslije toga se vratio skroz drugačiji. Jednostavno sam osjetio da je to ono što se zove nisu znali što čine, oprostim i oprostio sam. I dragom Bogu hvala i zahvalan sam Blaženoj Djevici Mariji na toj milosti koju sam osjetio tad, taj moment. Kad je kiša tako padala, vraćajući se, stao je jedan čovjek sa autom i pitao je: veličanstvi, da vas odvezem do crkve. Ma ne! Meni više kiša ne pada, sunce grije, a to je to Božje sunce, Božja toplina koju osjetiš, da je Bog ušao u tvoje srce, da je Bog očistio sve one nečistoće, bez obzira čije su bile i s koje strane. I definitivno ja se osjećam, od tada sam počeo disati drugačije, osjećam se slobodan i opraštanje čovjeka čini slobodnim. Do tada sam možda bio sapet, svezan nekakvim lancima, promišljajući zašto, zbog čega, kako.
zbog čega su me iznevjerili i tako dalje. Od tada ja molim za sve njih. I doista radosno, baš punim srcem. I zahvaljujem Bogu na tom iskustvu. Jer da možda nisam iskusio upravo tu gorčinu, tu bol, i osjetio što znači kad Bog uđe u tvoje srce, kad ti oprosiš srcem, dušom, cijelim svojim bićem, možda ni znao što znači baš potpuno prostiti. A zamislite kad Bog oprosti meni, o, koja je to onda radost. To je veliko nešto. Doista to je nešto veliko. Vjerujem da mnogi naši gledatelji bi htjeli doživjeti to iskustvo. Samo neka se otvore Bogu. Znači, neka srce otvore Bogu. Ništa drugo ne treba. I neka zavape. Bog čuje svaki vapaj. Iskreno, srce kad zavapi, sve se živo lomi. Svi mogući lanci, sva brda se tope, nestaju. Dakle, samo treba Bog otvoriti srce. Reći, Isuse, pomozi mi, Gospod draga, pomozi mi. Daj mi tu snagu, milost, duha praštanja ili evo, duha molitve i ne znam što već molimo. Ja sam siguran i to jamčim. Evo, jamčim javno. Bog, dragi, čuje svaku molitvu i Bog će ti uslišiti i pomoći ti sigurno da rasteš u vjeri. Što je kada mi, recimo, se ogrešimo na neki način od druge? I možda to sad čak i nije neka velika stvar, ali evo, ogovaranje, tračanje, širio si možda negativan glas o drugima. Ne možeš to vratiti samo tako. Što napraviti da bi ti krenuo dalje kada shvatiš da to što si činio zapravo naštetilo drugoj osobi? Nekom drugom. Onda se ponizi. Onda treba doći ponizi se i reći oprosti. Znamo mi nanijeti nepravdu, da li svjesno ili nesvjesno. I sigurno smo učinili nekada nešto tako slično. Ali tada treba doći reći oprosti. Oprosti mi što sam evo učinio taj grijeh, taj nekakav prijestup protiv tebe. Tada trebamo mi stati na onu stranu gdje trebam moliti za oproštenje čovjeka, od čovjeka. Bog će sigurno oprostiti, ali bitno je i da čovjek oprašta. Zato ćemo poniziti se. Znači poniženje. Ono poniženje koje je bilo itekako izraženo kod Isusa, kod Marije. Mi to dobro znamo na Kalvari da Marija nije tamo likovala. Ali je sigurno molila zajedno sa svojim sinom i oproštenje i vjerojatno sama u sebi tražila Bože, oprosti nam ako smo mi kome nanijeli koje zlo. Mi znamo da nije toga bilo. Ali sigurno nam to može biti i tekako dobar primjer, pozitivan primjer da se i mi ponizimo i da progovorimo i tražimo milost praštanja od brata čovjeka. Evo, ti si bio u situacijama da su te doslovce htjeli ubiti i da su u tvojoj župi, u Konjicu, to si svjedočio, ubili troje katolika. Je li tu došlo do oproštenja i što napraviti evo kad se zapravo dogodi zlo od strane osoba druge vjeroispovijesti na neki način? Je li nam to možda još teže oprostiti i dolazi li tu previše do sotoniziranja, da tako kažem, ljudi, a ne djela? Ta situacija o kojoj ja nerado pričam i o kojoj sam nedavno svjedočio upravo u jednom druženju sa nanorođenim koji su objavili taj video moje svjedočenje, moram kazati da sva ta situacija koja se tada dogodila i koja je i tekako i sada tako živo prisutna nakon više od 20 godina, teško je bilo što kazati osim da smo doista tu večer na svetoj misi ponoćki molili da Gospodin Bog prosvjetli pamet u bojici i molili za praštanje, da imamo duh praštanja, da oprostimo. Znači, istu večer se to dogodilo. Ja mogu svjedočiti i kazati obitelj koja je tada nastradala, obitelj Anđelić. Oni su bili kolateralna žrtva. Trebalo je pobiti sve nas u crkvi. To je bio cilj i plan ubojice. Međutim, evo, stjecajem okolnosti, dragi Bog to uopće nije htio na takav način da završi, nego evo, ipak su žrtve neke pale. Iako je to Božja volja, ja vjerujem da smo da je to i obitelj prihvatila. Znam da u toj obitelji nema mržnje. Ono što je jako bitno da nakon svih tih tragedija koje nam se dogode, da li od strane neke druge religije, druge vjere, druge nacije, drugoga čovjeka, drugoga naroda, bitno je u sebi prije svega stvoriti taj osjećaj da ne mrzim i da ne gajim osvetu. A poslije sigurno
uz molitvu, uz odricanje, uz žrtve, uz postove, uz razgovore, uz ispovidi, doći će i upravo i taj moment kada ćemo i u srcu moći oprostiti. Istina, rane se ne mogu zaboraviti, ali je bitno da u sebi ne gajimo mržnju i osvetu. A upravo kod te obitelji Anđelić, i ne samo kod njih, nego kod tih mojih župljana koji nas je bilo neki 30-ak, nisam niti jednog momenta mogao primijetiti da su ljudi mrzili, proklinjali ili bilo što negativno uputili prema toj obitelji, toj naciji, toj vjeri. I zato sam ponosan na njih i vjerujem da je upravo tu Bog pokazao upravo taj prst svoje prisutnosti. Bog je doista tada bio nazočan u svima nama, jer ja sam po svim svojim nekakvim ljudskim i vrlinama i silama nisam to mogao niti izreći, a niti stati upravo iza takvih riječi. I nakon svega toga, i nakon što smo se, kako kažu, glave nam se ohladile, ne, ni tada, pa ni sada, na isti način, iza toga Muamera i za sve one ostale koji su ponovno htjeli učiniti jedan zločin, ja i dan danas znam ih spomenuti, moliti za njih. Za njihovo obraćanje prije svega, za njihovo pokajanje. I to su duše. Bog je tu dušu stvorio. I za tu dušu se isplati moliti i spašavati je. Evo neka dragi Bog i po svojoj milosti dotakne ta srca da shvate zapravo da iza svega toga stoji samo zlo. Nikako dobro. Ne Božji interes, Božji plan, nego ljudski. I doista, evo ja sam doista sretan i ponosan da su ti ljudi i danas isto tako ostali vjerni svojoj vjeri. Oprostili smo. Rane nas bole, to nam nitko ne može reći da ne bole, ali je Isus zaliječio one rane iz koje ne curi mržnja, nego doista ljubav, i to na kršćanska. Da. Ne, evo, moram reći da je zaista fascinantno količina Božje prisutnosti i ljubavi koju mogu iščitati iz tih tvojih riječi i te specifične situacije. Ono što je meni isto tako zanimljivo, ti si kao svećenik zapravo doživio jedno unutarnje prosvjetljenje ili obraćenje. Što se zapravo tu dogodilo, na koji način i kako je uopće moguće da ti kao svećenik već nisi formiran, evo da tako kažem, nego je i tebi kao svećeniku potrebno obraćenje? Ja vjerujem da nema niti jednoga čovjeka kojemu ne treba obraćanje. Ja ću spomenuti evo i pozdraviti dragog prijatelja Stjepana Gleđa, koji je gostujući, odnosno svjedočeći u našoj župi nedavno, riječ obraćanje zamijenio riječ okretanje prema Bogu. I za mene je to puno, puno bolja, ljepša riječ. I on kaže, mi smo obraćeni tek onda kada uđemo u nebo. Jer obraćenje je jedan proces koji se u čovjeku događa od samoga početka shvaćanja i razumijevanja Boga kao takvog do onoga momenta dok ne ispustim dušu. Prema tome, ne možemo reći da je neko sakramentom svetoga reda potpuno obraćen, formirana ličnost i osoba. Možda smo zreli samo po godinama, ali po shvaćanjima, razumijevanjima, po djelovanju itekako nam treba svaki dan raditi na sebi. I duhovnoj i tjelesnoj. Tako da je krivo svaćanje ako je netko zaren za svećenika, pa makar bio i papa i biskup. Jer ako pogledamo u povijesti, vidjet ćemo koliko su zla i koliko je bilo doista nelogičnih događaja koji nisu u skladu sa evanđeljem upravo na strani svećenika, papa, biskupa. I svjedoci smo i danas toga vremena. Međutim, crkva od njih to ne čini. Oni se nisu ostvarili ili učinili u crkvi. Prema tome, to naše obraćanje, odnosno okretanje prema Bogu je jedna doista faza, jedan proces koji traje od rođenja, od momenta kada smo bili svjesni da smo Božja djeca do momenta kada ćemo preminuti, odnosno ugledati svjetlo Kraljevstva Božjega. A taj moment kada sam možda počeo ja intenzivnije razmišljati o svom životu i svom načinu života, kakav je bio i kakav bi trebao biti. Ja mogu reći da je to možda bio taj neka prekretnica koja je opet imala jednu svoju duboku fazu. Ja sam uvijek molio. Kao dijete sam uvijek molio. I krunice.
ministrirao. Potičem iz jedne izuzetno praktične katoličke obitelji, znači koja je vjernička, koja je doista svaku večer molila, svako jutro. Dakle, Sjemenište, Bogoslovija, moje kolege, profesori, odgojitelji, svima sam zahvalan da sam od njih odrastao. Međutim, je li to dovoljno? Nije. Svaki dan, ako nisam učinio barem nešto za svoje obraćenje ili ponovno okretanje prema Bogu, kako kaže Stjepo, okretanje prema Bogu, onda sam promašio dan. Ali nekad se dogodi u životu da napraviš to malo intenzivnije, jače. To se dogodilo meni. Ja sam uvijek, kažem, molio i za vlastito obraćenje i za sve moguće nakane koje dan danas imam i molim. Uvijek sam to činio i radio. Ali evo, dragi Bog je htio možda da prođem kroz jednu fazu i kriza. I ja sam danas baš u razgovor rekao sebeljublja, možda oholosti za koje je kriv sport. Ali sport je nešto negativno, nešto što bismo trebali izbjegavati. Međutim, sport je i tekako sklizav teren da možda... Na ego. Da ti ego malo paraste, a onda to čine mediji. Oni doista to malo i napušu, tako da postane to više nego što jest istina i stvarnost. I od tebe rade idola zapravo. Upravo to. I nesvjesno možda ulazi to u čovjeka, u njegov život i pomalo potiskuješ sve one druge vrijednosti, stavljaš nekakve sekularne, manje bitne. Bitne su one, ali su manje bitne. Što je rekao moj profesor dr. Mato Zovkić, bolje da si u teretani nego u kafani. To je činjenica. Ali, ako i ta teretana o tebe čini, ili ti o sebe činiš idola, ili ne znam, čovjeka kojemu će se drugi diviti ili sam sebi diviti i praviti kult tijela, pa onda iziđi iz te teretane. Međutim, na tom mom putu obraćenja, ili da kažemo obraćenja, ili jednog intenzivnijeg okretanja prema Bogu, puno je tu ljudi uključeno i puno je ljudi i molilo, i žrtvovalo se, i postilo, i vjerojatno vapilo, kao što je to i danas čine, i kao što ja za mnoge druge činim. Ja ne mogu ovdje ne spomenuti, dakle, tu su svakako moji pokojni roditelji, moji odgojitelji, profesori, spomenuo sam već kolege svećenike, a isto tako, ne mogu ne spomenuti jednu osobu koja je doista nakon 18 godina sam saznao zapravo tko stoji iza svega toga. Osjećao sam uvijek da je netko moli i stalno sam govorio po mojoj molitvi Bog ovoliko milosti meni ne daje, da me toliko čuva kroz sva to i ratno vrijeme, poratno vrijeme i kroz sve to nekako, pa reći ću, ajde da kažemo, možda i previše sekularno vrijeme u kojemu sam ja bio, da je netko bio uvijek u molitvi. To je majka Jozefina Glasnović. I evo, ja nju doista smatram majkom, zovemo je majka, jer ona je duhovna majka mnogim svećenicima. Za mnoge je izmolila obraćenje. Ja sam jedan od njih. Dakle, 18 godina je trajao taj jedan proces molitve jedne žene za Don Antu Ledića i nakon 18 godina sam je sreo, a vidio sam je samo jednu sekundu, jedan trep taj oka što se može kazati. Međutim, ta slika njenoga lika, što je, kako je bila obučena i gdje sam je vidio, gdje sam je upoznao, nakon 18 godina mi se ta slika vratila. Dakle, i susreo sam je i tad sam saznao da je ona ta koja je bdjela svojom molitvom nadamnom. Jer je Gospodin Bog rekao, moli za njega. I doista, evo, puno je tih ljudi koji su uključeni u molitvom, žrtvom za naše duhovno dozrijevanje, sazrijevanje. Ja znam i moji župljani, ja to znam, da mole za mene. Ja molim za njih svaki dan ih prinosim Bogu. I kod toliko molitava ne može da se ne dogodi čudo. Zato to okretanje Bogu je jedno veliko čudo. Kao što se Savao obratio, odnosno postao Pavao, tako i mi, svi mi Savli, trebamo jednog dana pasti i ustati i postati Pavli. Prema tome ja doista svjedočim da iza svega toga prvo stoji dragi Bog, onda pobožne svete duše koje mole za nas i treba moliti za svoje svećenike. I ako mi ne molimo za svećenike, jedni za druge, a kakvi ćemo onda biti? Ali ako svećenici nisu sveti, a zašto očekivati onda od vjernika da oni budu sveti? Zato se doista trebamo okrenuti. A imamo načina, mnogo imamo instrumenata u svim rukama. Jedna od njih je Laudato televizija.
Danas smo razgovarali upravo i na tu temu i kad sam rekao da vi radite moj posao, da vi radite umjesto nas, odnosno pomažete nam kako bismo na bolji način Božju riječ donijeli pred one ljude koji ne mogu otići na svetu misu. Naravno, sveta misa na televiziji ne može zamijeniti svetu misu u crkvi. Ne može, ali bolesniku možete kako. I vi možda niste niti svjesni što znači ova evangelizacija putem medija. Žao mi je da mnogi kolege, svećenici pa i biskupi to ne razumiju. Jako mi je žao. Da ne mogu shvatiti da je ovo zapravo onaj način kad molimo za mas medije, katoličke i tako dalje, da je zapravo ovo živa riječ koju prenosi i Laudato televizija i svi naši katolički portali, radio, televizija, tiskovine i tako dalje. Mi trebamo stati u obranu, a i razvoj tih medija. Jer mi molimo, kažemo da molimo za medije, kad je dan medija i tako. Pa treba i nešto drugo učiniti. I moliti, i raditi, i pomoći. Dakle, na bilo koji način promoviraj Katolički tjednik, Glas koncila, Radosnu vijest, Radio Mariju, Radio Mir Međugorje. Ne znam, da sad ne spominje, može, zaboravit ću sigurno mnogo njih. Ali evo, na taj način promoviraj, animiraj ljude. I to je put obraćenja. I to je put okretanja prema Bogu. Pa ja sam znam šta znači otvoriti Laudato televiziju i pogledati jednu emisiju. Pogledati onu mladost koja se veseli, koja slavi Boga. Pa to je nama primjer. Meni je to uzor. Dakle, vi ste meni uzor. I ako sam u svom životu barem taj dio promijenio da ne gledam broj 1, broj 2 ili broj 3 kanal, nego broj 14 na kojemu se nalazi Laudato televizija na Home TV, onda sam doista na putu obraćenja i okretanja Bogu. Ako doista to gledam srcem, a evo ja vjerujem i znam da mnogi gledaju srcem i zato pozivam sva ta srca, uključimo se i podržimo sve naše katoličke medije. Evo, to je velika stvar i ovo sve što si rekao, vjerujem da mnogi isto tako moraju čuti, a s druge strane možda mnogi i ne vjeruju da je to tako baš kako ti pričaš. Mnogi možda budu ljuti kad čuju da neko hvali i priča na ovaj način, a možda ima tih kritika. Jel? Međutim, nećemo se na tome zadržavati. Želimo ostati u tom pozitivnom tonu. Evo, spomenuo si da si bio sportaš, dakle dizač utega. Što si naučio iz toga sporta? Je li ti taj sportski duh pomogao da zapravo budeš, ajmo reći, i bio si u župama, u krajima gdje je jako malo vjernika i morao si se boriti, morao si dizati ljestvice, morao si graditi novu crkvu, evo, u Novom Travniku. Dovršavati zapravo, da. Jesi li to dobio od sporta? Ja opet nerado baš se vraćam na svoj taj životni dio ili etapu ili životnu priču sportsku. Ali evo, kad već pitate, dakle, odgovorit ću, sport nije ništa loše. Ukoliko doista mi u sportu ne činimo nešto loše, ali sport svaki ima jednu svoju odgojnu metodu i odgojnu, znači, notu, karakteristiku. I znam da sport može puno pomoći, itekako. I evo, gledamo naše sportaše koji osvajaju medalje, dakle, koji doista odlaze u crkve, slave Boga, zahvaljuju, koji su vezani u crkvu i zahvaljuju Bogu na svojim uspjesima. Mi smo zahvalni Bogu i na njihovom trudu i tako. Meni sport, da kažem da je li pomogao puno, jest, istina je. Dakle, puno mi je pomogao. Činjenica je da sam postao poznat u tom svijetu sporta, ali i šire, ne samo među sportašima, nego i šire, gdje god dođem. Ako sam došao sa nekakvom molbom, uvijek to bilo za župe, za škole gdje sam radio i tako, naš šampion i tako. Međutim, nikada, apsolutno nikada nisam u tom sportu vidio nešto dobro što se tiče duhovnosti. U onom smislu da je to meni pomoglo da više molim ili bolje molim. Čak sam znao nekada reći, jer sam imao neke ciste na koljenima koje sam morao operirati, onda kažem, da je Bog dao da je to od klečanja, a ne od dizanja, tegova i tako. Međutim, sport itekako
socijalizira čovjeka. Dakle, možda ga čini jačim nositi se sa nekim poteškoćama, daje ti jednu sigurnost, jednu i samostalnost i evo, na neki način te formira, pouzdanje. I, možemo reći da ima puno toga pozitivnog. Međutim, budući da ja sebe nikada nisam gledao kao nekakvog šampiona ili ne znam što u tom svijetu sporta, uspješnog sportaša, puno ih je bilo uspješnije od mene, puno. I stalno sam nekako se bojao da ne bi možda previše ušao u sve to. Ali evo, zbog tih nekih okolnosti životnih, našao sam se u tom svijetu sportaša i Bogu sam zahvalan da doista nikada ni na jednom mjestu nisam svoje zvanje i svoje lice i svoju dušu, da nisam evo negativno iskoristio u nekakve svrhe koje doista ne bi bile na čast meni kao svećeniku. Znam da uvijek kad sam god negdje nastupao, uvijek su morali reći da sam ja Don Anto Lidić, kako je to inače u Hercegovini i sad običaj da se svećenike zove Don, tako i meni ostalo taj epitet Don. Uvijek su morali reći Don Anto Lidić. Dakle, i na svjetskom prvenstvu kad sam bio, tražio sam, jer su pitali šta to znači. Pa sam rekao da sam ja katolički svećenik, to mi je bilo interesantno i bili su oduševljeni. Onda sam rekao, molim vas, to se mora reći, ja sam Don Anto Lidić, jer to mene čini drugačijim od svih ostalih koji su tu. Tako da su poštovali i te moje, moje želje, a isto tako nikada nisam htio, niti želio, niti pristao da dizanje utega bude nedjeljom, blagdanima, svetkovinama. Nikada. Rekao sam, vi možete, ali mene nema. Tako da sam i tu, recimo, evo, gradio jedan svoj stav kršćanski, katolički, svećenički. I znam da su me mnogi poštovali i poštuju. Evo, i nedavno sam dobio jednu plaketu i zahvalnicu od Sportskog saveza Bosne i Hercegovine za razvoj sporta u Bosni i Hercegovini. Ja sam im zahvalan, rekao sam, nemojte, mislim da meni to više ne treba. Ja sam s tim završio davno. Svega sam se odrekao, i medalja, i plaketa, i tih nekakvih titula i tako dalje. Međutim, rekli su, ne, mi ćemo vama to dodijeliti jer vi ste to zaslužili. Opet, dragom Bogu, hvala i na svemu tome. I ja se nadam da, ako ništa, barem da sam nekoga možda potakao na neko razmišljanje. A ono zbog čega bih mogao, recimo, reći da mi je taj sport možda donio doista jednu radost, to je da sam dvije osobe koje su upravo bile u svijetu sporta, tražeći mene, znajući da sam u sportu, da sam ih evo, dakle, priveo katoličkoj vjeri, odnosno da se krstili i da su upravo zbog tih nekih sportskih aktivnosti mojih, a i njihovih, tražili put do Boga. I sretan sam da evo, imam dvije osobe koje su našle svoj put do Boga. I danas smo povezani i rado se čujemo i tako. Dakle, ima tu i pozitivnih stvari, a ono negativno jest upravo to što, kako smo rekli na početku, čini mi se da taj način života, sva ta slava negativno utječe i zapravo ona postane nekakav lanac, neka karika koja ti veže sve one duhovne vrijednosti. Ali evo, dragom Bogu, hvala da je i to nestalo i evo, i svim onima koji su to izmolili. Pa je, ali opet na kraju mogu zaključiti, Bog se poslužio tvojim darom, sportom, da bi zapravo to bilo oruđe za evangelizaciju. Ako je, ja sam mu zahvalan i za sve te žrtve koje sam podnosio i podnio. Hvala mu na svemu. Evo, doista. Je. Evo, hvala Bogu. Sad ćemo napraviti jednu glazbenu pauzu. Dragi gledatelji, poslušajte pjesmu Fra Marina Karačića sa prošlogodišnjeg koncerta Progleda srcem u Maksimiru. Hvala nisi, Marija, poštovani gledatelji. Nazad smo u emisiji More milosrđa, poslušali ste pjesmu Fra Marina Karačića. S nama je večeras Don Anto Lidić, župnik župe Presvetoga Trojstva u Novom Travniku. A vi, dragi gledatelji, sada imate i priliku uključiti se uživo u emisiju putem broja telefona koji će pisati na vašem ekranu. Pozivni za Zagreb je 01, a to je 7 3 8 5 9 5. Evo, dragi Don Anto, završili smo nekako sa sportom i tim dijelom. Jel vi radite nešto, to jest da li ti radiš nešto i za rekreaciju? Evo, s čime se baviš ovako u slobodno vrijeme, što bi se reklo?
Pa pitanje je koliko ima slobodno vremena, dakle. Ali u svakom slučaju svaki svećenik treba naći za sebe jedno slobodno vrijeme ili vrijeme posvećeno sebi. Međutim, to vrijeme ne bi trebalo biti nekako ljenčarenje, nego čitanje, molitva, razgovor sa prijateljima, s kolegama, svećenicima i tako. I to vrijeme upotpuniti, odnosno odmoriti se od možda nekakvih svakodnevnih poslova s kojima se susrećemo. Ja moram reći da evo ovih zadnjih 6 mjeseci ili pola godine, zahvaljujući dragom Bogu, imam i kapelana, znači veličasnog Borisa, kojega također pozdravljam, koji je doista neumoran, jedan veliki radnik i koji se doista srcem daje i za Boga i za crkvu. Više imam vremena za sebe, a upravo to iskoristim evo, i za posjete i ove godine sam prvi puta imao i godišnji odmor full time, što kažu, 30 dana. Evo, zahvaljujući njemu koji me je rekao, župniče, slobodno. Dakle, koliko dugo nisi bio na godišnjem? Pa cijeli svoj radni vijek. Ozbiljno? Da, to je bilo uvijek nešto 5 dana, 7 dana. Onda mijenjam kolege dok sam radio kao ravnatelj u katoličkim školama. Onda sam mijenjao kolege koji su išli na godišnji odmor jer je meni rad u župi bio odmor, a ne umor. Tako da sam ja to smatrao za godišnjim odmorom. A ono, recimo, imao sam te parcijalne nekakve dane kad bih recimo otišao 5 do 10 dana u svoju rodnu župu na Kupres, gdje se najbolje i najljepše osjećam, naravno, svaku u svom rodnom kraju. I evo, dakle, u tom slobodnom vremenu, dakle, ja što činim, molim, čitam na osobit način, evo, već po drugi puta, što kažu, od prve do zadnje stranice Sveto pismo, Bibliju, slušam glazbu, gledam Laudato televiziju. I to je i najbolje se čovjek odmori uz Laudato televiziju. Evo imamo i Maria Vision također televiziju koju možemo pratiti. I doista ono što se tamo daje odmara dušu, odmara srce. Rekreativno ništa što se tiče sporta, završena priča, završena tema. Upravo sa ovom plaketom koju sam malo prije spomenuo, stavio sam tamo na svom profilu. Gdje je počelo, tu je i završilo. Ja se dam da jest. A neko trčanje barem, sklekovi, nešto? Moj dragi kapelan radi mjesto mene sve to. On voli trčati. Da, dakle, i doista ništa od svega toga, apsolutno ništa. Jednostavno, niti imam neku volju, niti neku želju. Možda ću morati zbog nekih drugih stvari nešto malo početi. Ako ništa, barem malo više uključiti šetnju. Međutim, i dok šetamo, možemo moliti, iskoristiti na molitvu. I dok treniramo i vježbamo. I uvijek sam i to i činio, mislim. Sada ne bih možda sebe stavljao nekako, da sam ja sad na nekakav pjedestal uzora. Nego, evo, uvijek sam molio. Dakle, uvijek je bilo, Bog je prisutan, uvijek je bio. Dakle, nikad nisam prestao moliti. Uvijek je to bilo. Međutim, znam da sve ono što čovjek čini i radi, često puta zna zaboraviti na Boga na jedan drugačiji način. Možda je tu u nekom verbalnom smislu prisutan, ali onom dubinskom, onom srce, kad doista ono, otvoriš srce, ne kažeš ništa, ali zapravo kažeš sve. Evo, dakle, slobodno vrijeme je doista vrijeme druženja s Bogom. Iako sve ono što čini svećenik, sve što čini svećenik, treba biti druženje s Bogom. Prema tome, ne znam da li je to slobodno vrijeme samo jedan dar ili je zapravo jedna potreba. Pa i možemo reći jedno i drugo. Hajde, recimo tako. Da, da. Imam jedno pitanje. Je li zapravo onim iskustvom koje si govorio produbljivanjem ili okretanjem Bogu, se zapravo tvoja molitva promijenila? Evo, kako je bila tvoja molitva prije i nakon toga? Ma sve se promijenilo, prijatelju moj. Sve se mijenja, dakle sve. Kad sam se vratio iz Svete zemlje, kad sam bio u Svetoj zemlji, da, tamo sam imao doista taj jedan doista intenzivan susret sa živim Bogom. Dakle. Međutim, i sa onim zlim koji je stalno bio negdje prisutan i stalno mi je ubacivao crva sumnje, duha sumnje. Nije to istina. Šta klečiš? Zašto moliš? Ne treba ti to. Nije to bilo tu. I tako, bilo je tih lomova. Ja sam to u onom svjedočanstvu možda malo više objašnjavao i govorio upravo o tome. Međutim, dragi Bog, kad je rekao da je, kad sam ja spoznao, dakle, u Getsemanskom vrtu, tamo gdje se Isus krvavim i znojio, tad u tom momentu, na toj svetoj misi, kad nas je 30 bilo, kad je doslovno svaku gotovo sliku moga života stavio pred moje oči, i rekao, i tu sam bio, tada sam bio, i tu sam bio.
kad sam ja možda mislio da Boga nema, da tad nije bio sa mnom, da sam ja ostavljen sam, da mi je teško. Nije to bilo tako jednostavno, proći ratno vrijeme. Dakle, zaređen sam bez svojih roditelja, bez svoga naroda kupreškoga. U nekom Sarajevu, gdje sve vrvi, gori, mržnje na sve strane. Više gori mržnja nego same one granate i pucnjeva. Poslije svega toga, događa se Kostajnica, radiš na povratku ljudi, dođe ti netko i sve ti to sruši. Dakle, sve ono što si gradio, sruši ti povjerenje u čovjeka. Dakle, ti neki prijatelji koji ti okrenu leđa, samo zbog toga novca nesretnoga i tako, to su sitni novci, ali prijateljstvo se gubi na sitnim stvarima. Kao što sitni grijesi, mali sitni grijesi otvaraju vrata velikim grijesima, tako i to. Puno je toga se izdogađalo. Dakle, negativnoga, jeli. Tako da, da je jednostavno, čovjek se nekad zapita, ba Bože, pa gdje si? Negdje si sam gori u nekoj šumi, ostao zarobljen, ne možeš izići, ne možeš se vratiti, snijeg pada, svašta nešto, nigdje čovjeka, nigdje, da ti netko čestita Božić, da ti netko se sjeti, jer ne možete ni čestitati da ti je ni bilo mobitela. I ono što je bilo, to je bilo jako malo slabo pokriveno. Jednostavno osjećaš se sam nekad. Sjećam se jednog momenta, to ću sad sam se sjetio. Dakle, sjedio sam baš u Kostajnici, u toj kući, hladna. Doista je bilo onako sumorno, teško vrijeme. I prolazio sam nekakvu težak period u srcu. I onako osjetio sam, rekao, Bože, koga bih mogao nazvati? Barem malo popričati. U međuvremenu zove me pater Josip Sremić, moj i naš duhovnik na bogosloviji. I ja gledam, otkud on? I ja se javim i kaže on, dragi sine, tako je on nazvao, evo, baš sam sad sjedim i razmišljam koga bih nazvao i ti mi padneš na pamet. Dakle, u istom momentu, to je dakle u par sekundi, ja razmišljam koga bih ja nazvao, pater Sremić, moj duhovnik iz Pule, mislim da je tamo, ako se ne varam, on sad je u Opatiji. U Opatiji, da, pardon. I on upravo u tom momentu isto to traži koga bi nazvao i sjeti se mene i mene nazove. Ja kažem, pater, kako si znao? Kaže on, pa osjetio sam. Dakle, evo, u tim nekim momentima čovjek, dakle, Bog ti dakle pošalje čovjeka koji me je odgajao, koji me je pratio na duhovnom putu, da mi tad, u tom momentu kada sam prolazio doista jednu tešku krizu, upravo toga, Bože, gdje si, šta je ovo, pa gdje sam ja? Nitko se ne vraća, nitko ne dolazi, trudiš se, radiš, nema djece u školi, otvorili smo katoličku školu u Konjicu, 40 djece, hoće se zatvoriti, treba se zatvoriti, nije priznato od ministarstva, boriš se sa svim mogućim vjetrovima i olujima, mislim da je ova oluja ovdje što je naslikama, da je to tako malo bilo, kakvi su te moje oluje bile. Ali tad Bog kaže, i tada sam bio. Ja nisam se sjetio da je Bog poslao patra Sremića da me nazove i da razgovara sa mnom. Čito i pola sata smo možda i više razgovarali. Hrabrio me i onda sam osjetio olakšanje. Hoćao sam spavat i zahvalio Bogu. O, pa Bože, dragi, evo, hvala ti na patru Josipu Sremiću. Dakle, tada sam doista vidio, shvatio da je Bog bio u svakom trenutku moga života. I kada sam sumnjao i kada sam mislio da sam napušten, da sve pada u vodu što si god radio, činio, trudio se, borio se, pada. Mlad si svećenik, pun si nekog poleta, živiš 34 sata, ne 24, nego 34 sata u šestoj brzini. Jedan put je sve sto negdje pada, lomi se, krši se, protiv tebe su ovi, ili politika protiv tebe. Možda i pojedini kolege te nesreću, ne razumiju, boriš se s nečim, ne znaš sam gdje si, ali Isus drag je bio i tada je rekao, i tada sam bio, i tada sam bio, i tada sam bio, i tada sam bio. I tada je sve prestalo. Tada je sve prestalo. Tada su te oluje na kojima je Petar tonuo i na koji sam ja tonuo, tad je Isus podigao, dao mi ruku i rekao, ustani. I sve se promijenilo. Dakle, sve se promijenilo. Dakle, i molitva i... Ma sve, ma ne znam, ja sam se bojao i smrti, bojao se bolesti, bojao sam se neuspjeha, bojao sam se neprihvaćanja, bojao sam se, svega sam se bojao. Međutim, kad Isus dođe, isto ko Petru, kad se prepao, pa počeo toniti, a onda on
Zašto se bojiš? Pa kad su bili na lađi, pa zar ne mariš, gospodine? Pa ja sam bio taj dan koji govorio, zar ne mariš, gospodine, za mene? Ma marim, ali nemaš vjere. Znači, počni vjerovat. Počni meni ti pružat ruke. Kako u jednoj molitvi gospodin kaže, pružio si mi jednu ruku, a ja tebe oba dvije. Oba dvije mi je pružio, znači i to ranjene ruke. Njegove su probodene, moje nisu. Dakle, evo, znači, tada je se sve promijenilo. Tada je sve. Ja sam svojim župljanima, kad sam svratio u svijete zemlje, rekao, sigurno očekujete da vam župnik kaže kako mi je bilo. Uglavnom, samo da znate sve one misle koje ste mi dali, ja sam dao u crkve u kojima sam bio. A reći ću vam samo ovo. Ništa nije isto. I doista, do danas ništa nije isto. Da. Evo, imamo jedan poziv. A da, može. Hvala Isusi Marija. Uvijek hvala Isusi Marija. Evo, zovem vas iz Zadra. Prvi put sam dobila milosrđa. Jednom sam s vama, te kad ste došli, razgovarala. Don Tole je bio. Sa vama sam, čini mi se, vas sam tada, poslije Darka ste došli. Da. Jesam, recite, imate neko pitanje ili... Imam pitanje za Don Antu. U jedne godine su iz Novog Travnika došli u profesori i učenici. I tada sam upoznala ove iz Novog Travnika, tada sam baš onako spoznala bosansku tu dobrotu, znači. I Don Ante me isto posjeća, ja sam iz Sarajeva, inače isto u ratu, vihor rata nas je mnoge onako protreso malo i pomjerio nas iz onih ležišta gdje smo bili. Don Ante, svaka vam čast i držite se i neka znate, za vas mi molimo. Pa gdje god bili, mi smo vam, znate ono, tijelo crkve, koji smo molitelji i koji smo vjernici, mi smo svi tijelo Kristovo, je li tako? Da, upravo tako. Hvala lijepa na molitvama. Evo, ja ću vas uključiti u svoje molitve. Ja znam da naše vjernici mole i molite za svoje svećenike, molite za njih da ostanu vjerni Kristu i crkvi. Tako je. Da, hvala vam lijepa. Svako dobro i vama. Svako dobro i vama. Pozdrav Zadru i Sarajevu. Da, i Sarajevu je. Voreo. Ovoga. Evo, na tragu ovoga vidim da si ganu do suza i to zaista je nešto što najdublje čovjeka dotakne je upravo Božja ljubav. Ono što nijedan čovjek čovjeku ne može učiniti, Bog uvijek to nadilazi. Baš evo, na tragu toga da te pitam, prije, koliko sam shvatio, nisi bio ni otvoren karizmama i karizmatskom pokretu, dapače, nekako si bio skeptičan i vrlo racionalan. Što se promijenilo i da li bi ti danas preporučio ljudima možda više taj karizmatski dio ili racionalni dio? I može li se to uopće pomiriti jedno s drugim? Da, činjenica je da mi svećenici nerado pristupamo ili da kažemo otvaramo se novim karizmatskim pokretima. Opravdanje i postoji za to. Nažalost, puno toga se događa što doista nije u skladu sa naukom Katoličke crkve, sa evanđeljem, sa jednom normalnom zdravom duhovnošću. I ja znam da toga ima. Mi se susrećemo sa svačim i sa svime. Danas, ako netko zna malo bolje nešto moliti, kaže da je karizmatik. Svaki čovjek ima karizmu. Bog je svakom čovjeku dao neki dar. Mi ne možemo reći da nismo karizmatični. Jesmo. Svatko je na svoj način i Bog ti je dao onoliko koliko možeš nositi. I onoliko koliko si sposoban razumijeti. Zato je potreban i taj racio. Potrebno je to. Bez toga ne možemo funkcionirati, jer na koji način ćemo ispoznati Boga? Pa i razumom, znači srcem i razumom. Pa uzmimo tolike crkvene oce, svetog Augustina, svetoga Tomu i mnoge da ne nabrajemo koliko crkvenih otaca ima. U patrologiji smo ih učili i patili se s njihovim naukama i stavovima i mišljenjima. I Bogu dragom hvala da su imali ljude koji su razumski dolazili do spoznaje Boga.
Dakle, potreban je i razum, ali ne osloniti se samo na razum, nego i na srce, na dušu, na taj osjećaj, senzibilitet koji izlazi iz čovjeka. I ja doista sam bio i skeptik upravo iz tih razloga, jer se puno toga događalo nezdravo, nezrelo ili tako da kažem. Međutim, mi svećenici trebamo biti s tim narodom da spriječimo te nezdrave duhovnosti. Ja ne kažem da je sve ispravno, ali nije ni sve loše. Moramo moliti za dar razlučivanja duhova. To je jako bitno. Da znam da je to doista ispravno. I prije bilo kakve odluke, sve staviti u Božje ruke, moliti se. Znači, pomoliti se, Bože, daj mi snagu da mogu razlučiti što je dobro, što nije. I ja doista mnogo toga nisam prihvaćao. Iz nekoga straha da se ne bi nešto negativno uvuklo u župnu zajednicu i napravilo neki teret i napravilo neki razdor. I zato nas moraju nas vjernici shvatiti, razumjeti zbog čega često puta imamo taj jedan otklon prema tim novim pokretima. Nisu novi pokreti od juče. Novi pokreti su već desetljećima, ma stoljećima iza nas. Od samoga početka stvaranja crkve su novi pokreti. I znamo da je dolazilo do različitih odstupanja, oscilacija i krivovjerja. I zato jesu bili sabori od samoga početka, od prvih stoljeća crkve, pa evo do dana današnjega, sinode i tako. I moramo paziti da nam se ne uvuče nešto loše, negativno. A duhovnost je najskliskiji teren gdje se oholost itekako zna zalijepiti i postati ispred i samoga Boga. Međutim, kad sam doživio taj jedan drugačiji susret sa Duhom Svetim. Ja doista, recimo, nisam ni molio jezicima, niti sam ja to gledao blagonaklono. Mislio sam da je to bez veze. Evo, mogu tako se izraziti, nemojte mi zamjeriti što koristim ovu riječ. I doista nisam bio otvoren tome. Ali kad sam jednom doživio, Ja to govorim, moj doživljaj. Ja ne kažem da to moraju ljudi prihvatiti, ali to je dio mene. Dakle, prije spavanja uvijek molim, što uvijek kažem molim, odnosno i gledam recimo na YouTube određene neke seminare i tako. I otvorio sam YouTube i Dražen Redigović je imao, to mi se pojavilo, ne, jedan link. Ja sam kliknuo i slušao sam to predavanje, mladima je to bilo. I onda je počeli su moliti u jezicima, on je zamolio one koji moli u jezicima da stanu pored onih koji ne moli u jezicima, kako bi im pomogli, molili za njih na tu nakanu. Ja sam to slušao i čudio se čudom. Bože, svašta. I kad je sve to završilo, taj video link, onda sam rekao, Isuse, ako je to doista istina, da je ovo Duh Sveti progovarao jezicima, da je to što oni pričaju nešto meni nerazumljivo, da je to doista taj dar. Evo, ja te molim, daj mi. Evo, daj mi taj dar. Evo. Ja sam legao spavat. U neka doba noći, kad? Ne znam, nisam gledao na sat i tako dalje. Ja sam doslovno otvorio oči kao sova. To je bio takav tren otvaranja oči, buđenje kako nisam imao nikada. I doslovno, ja sam odavde sve, cijeli trup taj moj je gorio. To je bio takav plamen. Ja nisam plamen vidio, nego osjećao sam toplotu. To je neopisiva vrućina, ali ne prži. I tad je iz mene počelo izlaziti ti neki glasovi. Nešto je izlazilo. Ja sam se s tim ali borio, odnosno dopustio sam, ali je kratko trajalo. Ali je bio takav neopisiv lijep osjećaj. I kad sam ustao i rekao sam, Isuse, je li to? Pa daj mi još. Nema. Nikad više to nisam osjetio. Ali poslije kad smo u molitvenoj zajednici gdje molimo, stalno sam, kad zazivamo Duha Svetoga, osjećao potrebu da počnem to nešto izgovarati, da pustim glas, da otvorim taj dio, taj aparat ovdje. Ali nisam dopuštao. Jednostavno... Imamo jedan poziv pa ćemo se vratiti. Da, gospođa ne čeka dugo. Hvalim si, Marija. Tko je s nama? Uvijek hvaljam. Vesna iz Osijeka. Imam jedno pitanje za svećenika. Ovako, ja se svaki dan molim jedno 5-6 krunica. Molim se svaki dan. Svaki dan. Ali imam sina koji jako psuje. Psuje dragog Boga, neće me slušat i ne znam.
toliko se molim dragom Bogu i molim dragom Boga. I, a ja sam svašta doživjela, samo malo prostite, ja sam negativne stvari dosta doživjela, ali kako sam se otvorila Bogu, sve predala njemu, hvala Bogu, meni je dobro, ali on toliko se da to mene duša me boli. Da. Ne znam šta da radim. Nemojte samo prestati moliti. Molim svaki dan. Da, evo ja vas molim, nemojte prestati moliti. Dakle, molite za vašega sina, ja ću ga uključiti isto u molitve. Dakle, zloduh psovke, bogohuljenja, kod svih onih koji to čine, spominju Božje ime ili bilo na koji način, imaju prljave riječi, prljave misli, to su zlodusi protiv kojih se moramo boriti molitvom, postom. I dakle, samo nastavite moliti. Jednoga dana ćete vidjeti, doživjeti, vaš sin neće više psovati Boga. Vaš sin će slaviti Boga i proslavit će se kroz... Bog će se proslaviti kroz njega. Majko, nemojte prestati moliti. Sveta Monika je izmolila obraćenje Augustina. Postao je svetac, naučitelj crkve. A bio je, siguran sam, puno veći grešnik od vašega sina i od mnogih drugih grešnika. A sada je sveta crkve. Dakle, ona je molitvom, postom i suzama isprosila, izmolila obraćenje svoga sina. Nemojte samo sumnjati u Božju milost. Kad posumnjamo Božju milost, onda smo Bogu zatvorili vrata njegovog djelovanja. Molite, ja ću moliti i dogodit će se sigurno čudo. Vjerujte mi. Ali znate šta? Ja mislim da u meni prkosi. On vidi, on nema ništa protiv. Ja tu naslažem pola stola, imam molitvo. Nikad nije sad bitno, ja puno jako molim. Ja se dignem rano, imam 4-5 sati sam ja sa gospodinom. Svaki dan. Na misu svetom nedeljom idem. Ali i on vidi da se ja molim, on kaže šta će ti to? I, mislim, ružne stvari, kako da vam kažem? Da. Nekad prođe, ne prigovori mi. Ali on, zato što mi, Bože me oprosti, znam reći, taj tvoj Bog, taj Bog tvoj. Bože, ja kažem, majko Isuse, molim te, pomozi mu. Koliko puta i plaćem. I... Da, draga gospođo. Teško mi je. Savao je više mrzio Boga nego vaš sin. Kada Bog dotakne nečije srce, tada postaje drugačiji, Pavao postaje. Augustin postaje sveti Augustin. I da ne bismo nabrajali mnoge druge svece koji su doista bili veliki grešnici, veliki protivnici crkve, bogohulnici, ali su doživjeli obraćenje. Nemojte sumnjati u obraćenje, nemojte sumnjati da Bog djeluje. Bog će čuti vašu molitvu. Zato, majko, molite dalje i ne brinite. Isus će učiniti čudo, vjerujte. Ja vjerujem. Evo, Bog vas blagoslovio. Hvala lijepa i vas. Također. Hvala vam. Hvala, Bog. Bog. Dakle, evo, da nastavim. Dakle, poslije toga sam, trebalo mi je snage priznati kad se osjetio doista da Bog djeluje na takav način i da daje mogućnost i tako slaviti Boga. Iako je nama to, ja dan danas ne znam šta to znači, ali ima ljudi koji imaju dar tumačenja. Ne prevođenja, nego tumačenja. I onda sam rekao da ćemo moliti u jezicima. I tada je to počelo. U zajednici, našoj molitvenoj zajednici, svake srijede se okupljamo i molimo. I evo ja i ovim putem kažem, žao mi je što sam bio negativan, imao negativan stav, dok nije Bog pozitivno okrenuo onaj minus na plus. Kada sam doista, ja vjerujem, dakle, doista da je to Duh Sveti na jedan poseban način htio. Evo, Radigović, moj dragi kolega i prijatelj kojega sam slušao, ja sam jednostavno rekao, Bože, daj mi to. Ako je to daj mi. Evo ti. Prema tome, Bog daje sigurno onda kada smo mi otvoreni za Boga. Dakle, do tada možemo biti ili negativni ili, ne znam, ne prihvaćati te neke promjene, ali promjene sigurno trebaju. S tim da promjene trebaju nastajati s nama svećenicima. Jako je neispravno dopustiti neka oni čine šta hoće, ja to ne priznam. Ne, budi s njima. Pa nauči ih moliti. Govorimo o karizama. Ja znam, naši mladi, evo, naš veličasni Boris Kapelan, radi s njima. Oni hoće preko noći te darove. Ma molite za kreposti. Ja trebam biti okrepljen, Duh Sveti da mi da krepost. Prvo, poniznosti. Pa to nam nedostaje svima. Ma nama svećenicima, ma svima. Poslušnosti. To su dvije temeljne, da kažemo, stožerne su nebožanske, vjera, nada i ljubav. Sjećam se jedno prigode, baš kad sam imao te određene borbe sa tim demonima, ja sam govorio, Bože, dokle? Pa Bože, šta je to? A kaže mi glas,
To je takav glas, kao što vi čujete mene, ja vas, kaže, moli za vjeru, nadu i ljubav, sve drugo će se nadodati. Tad sam počeo malo drugačije shvaćati što znači moliti za živu vjeru. Ja sam vjerovao, stvarno vjerovao. Ja bih za Boga dao svoj život, za crkvu, za svoj narod. Sad, šta god treba. Ali kad imaš živu vjeru, onda je to drugačije, onda to s ljubavlju daješ. Pa nije Pavao tek tako napisao u poslanici, kad bi sve jezike ljudske govorio i sve znanje imao i sva bogatstva i sve sile i sve i brda premještao, a vjere ne bih imao ništa sam. Ljubavi. I ljubav ne bih imao. I kad bi dao svoje tijelo da se sažeže, a ljubavi ne bih imao ništa sam. Evo to je to. Mi imamo dva poziva, pa evo, vjerujem da nas žele silu čuti, odnosno uključiti se. Hvaljen Isus Marija, tko je s nama? Hvaljen Isus Marija. Navijeke. Kako ste mi došli dobro na pladnju. Evo ovako, ja vas pozdravljam, Daniele. Dobro, pozdravljam i ja vas. Vaše ime je? A pozdravljam i Dona Ledića Antu. Hvala lijepa, ja vas također. A ja ne znam da li će se on mene sjetiti, ali ja ću sad pred hrvatskom javnošću otkriti tko je. Ja sam unuka Mare Križanac. Njegova baka je Križanac Sara. Da. Ja sam kćerka od Nikole i pozdravljam ga. Hvala. Mi smo se vidjeli 20 godina. Možda čak i više. Drago mi je da je došao moj Zagreb, ali mi je žao što se nismo jako dugo vidjeli. Moj tata gleda, ali ne može da spoznat tko je, jer u visokoj životnoj dobi. Evo, ja sam, ono što sam mogla čuti od Dona Ledića, dosta toga sam razumjela, ali nisam u poziciji da mogu tako teološku dubinu ući, ali dobro sam razumjela njegove riječi. Da, samo što bi ja morala nadodati neke stvari još tu. Anto, onaj koji nema iskustva patnje ne može razumjeti drugog čovjeka. Ja mislim da se razumijemo. Da, jasno. To je sigurno. Međutim, ne bismo trebali uvijek iskusiti patnju da bi druge razumijemo. Trebamo imati otvoreno srce i druge prihvaćati i razumijeti onako kako oni nama kažu. Prema tome, sigurno da je puno lakše razumijeti čovjeka koji je u patnji ako smo mi propatili. Tako da je to puno, puno sigurno bolje, jače, intenzivnije. Međutim, evo, vjerujem da nisu mnogi propatili baš takvom intenzivno neke određene boli, patnje i doživjeli rane, a siguran sam da isto tako razumiju one koji dođu i traže utjehu kod njih. Ja jesam. Svjedok si i ti, sad koliko to, sad ne možemo preko telefona, ali nažalost, da, jako teško i to su stvari koje zaista treba jedan dobar duhovnik koji bi to još bolje, još teološki dobro razumio, da bi takva osoba mogla opstati. Naravno, bez Boga nema ništa, to se zna, tu nema uopće nikakve greške. Međutim, problem je u tome što društvo apsolutno se nije odlučilo što hoće li Boga kao Boga ili Boga kao Boga novca. I tu su sad velike bitke. Ono što je Papa naš Franjo rekao, upravo ono Anto što je rekao, a to je da neće nitko ratovati samo tako bez veze. Znači, ratuje se ili iz interesa ili i zbog ljubomore. I tu je taj problem. Zato ovo sve što se dešava, ništa nije slučajno, ništa nije bez veze. To je sve čovjek sam kriv. Bog da se slušao i da se sluša, ne bi bilo to što bi bilo. Mnoge nepravde koje se dešavaju, čovjek je sam sebi zapravo to servirao i dao, jer nemaju žive vjere. Upravo ono što si rekao, nemaju žive vjere i nažalost to se radi i u familijama, malim zajednicama, na nivou države, na nivou svijeta. Prema tome, tko sam ja da kome solim pamet, ali evo ja i sa svoje perspektive, jedna mala, anonimna ženska osoba koja evo tako javno govori, čak sam i rekla i porijeklo, dakle ne, nemam se čega sramiti, hvala Bogu. Ovo je meni sad jako dobro došlo zato što se ti došao u eter. Naime, ja pratim Laudato te emisije kad stignem, ali ovoga stvar je u tome da jednostavno čovječanstvo se mora opredijeliti. Jer ovo nije šala.
I ja sam isto tako i Daniel je voditelj emisije, kad sam i se ja javljala i prije, rekla da jedino je Bog, odnosno Isus Krist, mogao pobijediti svijet. Nitko, ama baš nitko na ovom svijetu to ne može. I bojim se da dokle god ne bude svijet stasao i dok ne bude dušom i srcem ljubio Krista, i to konkretno na djelima, ne samo jezikom, tada će biti taj raj. Ali do toga treba rast u vjeri i u duhovnom životu. To znači oprostite, jako puno. Moramo primiti još može. Poziva jer smo pri kraju emisije. Pa hvala vam na vašim mislima i svako vam dobro. Odmah ćemo primiti drugi poziv. Evo dok nas spoje u režiji. Hvala Isus Marija, tko je s nama? Hvala Isus Marija. Navijek je. Pozdrav voditelju Danielu. Ovdje Cioslav Perica Josip iz Zadra. Gospodine Daniel, ja sam Cio, ona je iz Kabrnjaka bio liječnik. Vi ste rekli Cio je nadimak, da. Da. Ako se sjećate, Cioslav Josip se zovem. Evo, zovem, pozdrav vama i veličasnom. I hvala. Htio bih ga samo upitati. Da, recite. Htio bih veličasnog, eto, koji gori žarom, vidim na njemu da gori žarom za gospodinom i to je tako lijepo vidjeti. Htio sam samo jedno pitanje u vezi praštanja. Recite. Pozvanja mi tamo, dobro. I htio bi u vezi praštanja. Ja imam jednu situaciju da sam ja prije 5 godina ozbiljno se okrenuo gospodinu, počeo moliti intenzivno i uključio se jednu zajednicu crkvenu i tako. I sad je zaista moj život gospodin. Isključio sam internet, sve. Gledam samo Laudato TV i TV Međugorje. Znači sve drugo sam isključio. I što je rekao veličasni što se tiče Laudato TV, to je crkva u kući, to je meni svetinja. I Bogu hvala na toj televiziji. Najsretniji sam otkada ona postoji i Bog da da se proširi do kraja svita. Eto. A što se tiče prastanja, je problem obitelji. Imam 2 djece, ja sam do prije 5 godina bio malo vruda, malo sam svirao, pjeva, pa sam malo alkohol, svega toga je bilo. Prije 5 godina došao sam sebi i onda sam, samo ja djeca vide da sam ja došao sebi, da molim, da sam se promijenio potpuno. I sad je, ja jako molim za njih, jako. I da imam 6 unučadi i Bogu hvala. I da mi date savjet, moja djeca vide da sam se ja promijenio, ali ima nekih pomaka. Što da učinim da idem nekako ja sad u kontakt, ne znam, moj duhovnik kaže ne, jer ćeš kontra efekat. Što vi mislite, kako postupiti u toj situaciji, da li da samo molim i dalje ili da nešto poduzmem, jer ja zaista na ljubav za njih ja mogu oprostiti, Bog je dao milost da njima oprostio sam potpuno i mogu i zagrliti, evo sad da ih vidim, ali ne znam kako su stanju oni. Evo, pa da mi daš savjet. Eto, molio bih. Evo, hvala vam puno na vašem pozivu. Lijepa na pozivu i na evo, pitanju koji su putili. Šta treba? Treba nastaviti dalje moliti i treba nastaviti raditi na vlastitoj promjeni. Mi smo kadri mijenjati samo sebe, a drugi će se promijeniti kad vide promjenu na nama. Ja znam doista koliko je ljudi mene pitalo šta se s tobom događa. Šta je to bilo? Kad počnem govoriti svoje iskustvo vjere, svjedočiti ono što se dogodilo u mom životu, dakle od samoga rođenja pa do danas ili ne znam kroz djetinjstvo, to su doista priče, filmske priče. I to ljude mijenja i to ljude potakne na razmišljanje. Ovo dvije osobe što sam spominjao, dakle iz svijeta sporta, da su tražili put do gospodina. Dakle, nisu oni u mene vidjeli samo šampiona, nekoga koji je tamo uspio u nekakvom sportu, nego su vidjeli da sam drugačiji nego svi drugi.
znači ponašanje, jezik, govor, pogled ili nešto što je njih fasciniralo, da su prišli i pitali za Boga. Ne za program kako će biti bolji i uspješniji, nego pitali su me za Boga. Dakle, vi radite na vlastitoj promjeni i svi mi trebamo raditi na vlastitoj promjeni. I mijenjajući sebe, pomoćemo mijenjati i druge. Eto, to je to. Mislim da si dobro odgovorio. Često puta se zna dogoditi da ljudi koji su dugo, dugo griješili, ajmo reći, i onda se obratili... Ustrajavali u grihu, da. Ne mogu očekivati zapravo od svojih bližnjih da će to prihvatiti. Jer puno je rana nastalo, treba vremena da oni povjeruju da je se zaista istinski dogodila promjena i tek onda će možda i njihovo srce početi zaceljivati, otvarati se toj mogućnosti i tako da. Ali evo, pri kraju smo imamo još jedan poziv. Hvala nisi Marija, tko je s nama? Hvaljen Isus i Marija. Navijek je. Pozdrav vama. Odakle nazovete, ako smijemo znati? Iz Osijeka. Iz Osijeka. Evo, danas na Slavonija zove. Izvolite. Ja sam došao iz Slavonije. Pozdrav voditelji, pozdrav Don Anti. Imam jedno pitanje za Don Antu. Uh-huh. Don Ante, ja imam jedan problem. Događa mi se često, redovito idem u crkvu i molim se redovito svaki dan, ali imam problem jedan, a ne znam kako da to kažem, znaju mi se događati recimo za vrijeme svete mise i dok se molim neke grešne misli i teško se toga oslobađam. Dakle, to su napasti. Dakle, te grešne misli koje dolaze, to su napasti koje demoni šalju da bi nas omeli u molitvi. Dakle, zlo djeluje na taj način da nam na sve moguće načine podmeće te neke svoje noge, da tako kažemo, da bi smo mi pali negdje. Nemojte se na tom obazirati. Ako se počnete baviti s tim, zašto, kako, zbog čega, boriti se s nekako da vi to, da se toga oslobodite, on će još više. Dakle, dovoljno je da je u tom momentu, kada vam se pojavite neke grešne misli, bilo kada, na bilo kojem mjestu, bilo kojem vremenu, da se odreknete i kažete u ime Isusa Krista odričem se zloduha napasti misli, zloduha bluda, zloduha psovke ili ne znam što vas već tlači. Dakle, dovoljno je da samo to srcem zavapite i odreknete se toga i kažete, Gospodin zna da to niste vi. Vi niste taj koji je to potencirao takve misli. To se događa mnogima i mnogi dolaze upravo s tim pitanjem i kažu kako se osloboditi iz tih zlih misli koji nam dođu za vrijeme svete mise. Svi su mi to prošli. Treba se samo tražiti, Gospodine, operi me u svojoj krvi, zaštiti me svojom krvlju. Blažena Djevice Mario, zaštiti me svojim božanskim plaštem ljubavi, anđelu čuvaru, dakle, nekom svecu kojemu se molite, zaštitniku, dakle, molite njihovu zaštitu i nemojte puno o tome misliti, gotovo nemojte nikako, jednostavno, kao da toga nema. Jer mi, Sotoni je jako bitno da se vi počnete baviti onim što on hoće. Nemojte. U ime Isusa Krista odričem se tih i tih misli, toga grijeha i tako. To je jako bitno u tom momentu reći i nastaviti dalje sa molitvom. On će sigurno pokušavati više puta, ali vi svi imajte isto tako dovoljno hrabrosti, vjere i strpljivosti boriti se protiv toga. Dakle, to su napasti, to nisu grijesi. Grijesi su onda kad mi prihvatimo tu đavolsku igru. To su grijesi. Kad mi počnemo se s tim baviti, kad popustimo pred napastim. Prema tome, nemojte se puno oko toga brinuti. To doista jesu zlodusi koji nas ometaju u molitvi, jer njemu je stalo da nas odvoji od Boga i od Božje milosti. Puno vam hvala. Boga blagoslovi. Hvala vama na vašem pozivu. Hvala vam i Božje blagoslovi. Također. Evo, još jedan poziv ćemo primiti. Biće to posljednji poziv u ovoj... Što se mene tiče, prijatelju, možemo. Dakle, može, može, ali koordinator programa kaže da ne može, a to sam ja. Hvala nisi Marija, tko je s nama? Hvala nisi Marija, a zove je pri telefonu. A zove mi za Austrije. Pozdrav, pozdrav.
Možete samo reći kojim putem vi nas gledate u Austriji? Preko čega? Pa, preko interneta. Aha, ok. Eto, hvala vam. A ja čujem eho, treba da smanjim ili kako? Smanjite svakako. Da. Samo pričite u slušalicu i slušajte u slušalicu. To je to. Može. Evo, možete reći svoje pitanje ili komentar. Evo ovako, i ja sam u blizini pravnika, rođena sam u Uskoplju. I evo, postavila bi jedno pitanje, mislim, tuže, koliko vidim samo svetljeni kristove, jel kako? Ne čujemo vas dobro. A koliko vidim da nisam ja u eteru, jel? Jeste, u eteru ste, da. A dobro, onda. Samo molim vas malo skratite, recite što trebate, smo pri kraju emisije pa nemamo previše vremena još. Može, evo, htjela bih samo Donatu da pitam šta on misli o tome. Evo, kod nas ovdje na zapadu, u većinom mislama dešava se zadnje vrijeme, mislim i prije toga, bilo u austrijskim crkvama, da žene pričešćuju, ali evo sad je to počelo i u našim crkvama. Ja sam pričala sa ovim Mijom Baradom, karizmatikom, pričala sam sa paterom Markom Globovićom, oni isto ne slažu se s time, ali evo htjela bi onda da čujem svoje mišljenje o tome, Don Ante. Eto, hvala vam na vašem pitanju. Da, dakle, onoga momenta kada nema dovoljno svećenika, đakona koji imaju, dakle, kao redovni službenici, redovni djelitelji svete pričesti, kad njih nema dovoljno, onda možemo uključiti i laike. Međutim, laici koji dobiju dopuštenje od biskupa moraju biti teološki poučeni. Dakle, ne može baš biti svatko dobiti dopuštenje od mjesnog ordinarija, biti izvanredni djelitelj svete pričesti. Dakle, mora biti poučen i imati krepostan život. Dakle, ne svatko, nego baš onaj koji je to zaslužio. I ukoliko se osjeća potreba u župnoj zajednici, da i laici mogu pričešćivati. Da li to bili žene ili muškarci, sasvim je svejedno. Bitno je, dakle, da imaju krepostan život, da su uzorni vjernici, da imaju dopuštenje od biskupa i evo da se osjeća potreba da bi trebalo uključiti još nekoga ko bi pomogao svećeniku kod pričesti. Dakle, to kod nas još uvijek nije toliko zaživjelo u našim krajevima, jer mi imamo dovoljan broj svećenika, još uvijek, Bogu dragom hvala, međutim, i tu se osjeća pomalo i kriza, ali već u nekim drugim zemljama gdje je veći broj vjernika, nažalost, manjak je svećenika i svećeničkih zvanja. Zato preporučam, draga gospođo, molite za duhovna zvanja, molite za nove svećenike, za nas koji jesmo, da budemo dobri i sveti svećenici i da ostanemo vjerni Kristu i crkvi. A za nove molite, i ako imate unuče ili dijete, evo, sugerirajte, molite na nakanu da se odazove Božjem pozivu. Dakle, evo, to je razlog zbog čega negdje laici pričešćuju, odnosno bivaju uključeni i u taj dio svete Euharistije. Dobro, ali gospođo je interesiralo baš konkretno žene. Zašto daju ženama da pričešću, koliko sam ja shvatio njezine pitanje? Da, naglasila je žene, koliko se ja sjećam. Dakle, i kod mene časne sestre imaju, dakle, dopuštenje biti izvanredni djelitelji svete pričesti. Sasvim je svejedno, dakle, apsolutno. Žene su nekada u crkvi bile i đakonise iz Svetoga pisma, iz Djela apostolskih. Vidimo, dakle, da su i žene bile birane u te neke određene strukture crkve, gdje su bile na pomoć apostolima i prvoj crkvi. Tako da je to sasvim normalno, dakle, bez ikakvih nekakvih razloga, brige zbog čega je žena, zašto ne muškarac. Dakle, i ženama se treba, crkva je otvorena, i pogotovo sad u zadnjih desetljeća, otvorena je upravo i još više ženama, dakle, da ih se uključi u pastoral župnih zajednica, a isto tako, evo, kod onih
čina u liturgiji gdje žene mogu mijenjati, da kažemo, muškarce ili da kažemo sasvim je svejedno da li bila žena ili muškarac. Prije svega mi dobro znamo koja je uloga žene u crkvi, dakle to je nemjerljivo, a pogotovo ako gledamo koja je uloga žene u našem misteriju spasenja. Da nije bilo žene, kako bi Krist došao? Možda bi Bog našao neki drugi način. Međutim, htio je upravo da dođe preko žene. I onoga kojega mi primamo na svetoj pričesti, došao je preko žene. Tako da žena koja dijeli pričest, dijeli Isusa, je za mene sasvim nešto normalno i vjerujem i znam i treba još više uključiti laike i žene i muškarce u pastoral, a evo i kod svetih misa, dakle kod čitanja Božje riječi, kod nekih drugih aktivnosti, tamo gdje je moguće, tamo gdje je potrebno dobiti dopuštenje ordinarija, župnik zna na koji način će to tražiti, bitno je da ispunjava ove uvjete koje sam malo pre rekao, dakle krepostan život, doista krepostan život i da se osjeća potreba za iznarednim djeliteljem pričesti ili možda evo nešto drugo. Sve drugo znamo da nije dopušteno. Eto, to je to. Nažalost, nemamo previše vremena osim za završnu molitvu. Hvala ti prije svega, Don Anto, na tvojoj radosti, na svjedočenju Gospodina i vjerujem da je i našim gledateljima zatitralo srce jer su prepoznali ovoga, ono isto veselje koje su apostoli doživjeli. Pa evo, molim vas, molim te, povedi nas u molitvu. Evo, ja isto tako zahvaljujem vama, našoj dragoj Laudato televiziji koja nam daje mogućnost doći, svjedočiti, govoriti evo, to je svoje okretanje prema Bogu drugačije, na jedan drugačiji način. Pozvao bi sve gledatelje, sve one koji prate Laudato televiziju. Dakle, budite prijatelji Laudato televizije. Uključite se u klub prijatelja. Ovi koji se nalaze u Bosni i Hercegovini, u Adiko Banci imate moj broj na moje ime. Sve, dakle, taj broj je otvoren za Laudato televiziju. Dakle, pomozimo Laudato televiziji, pomozimo svim katoličkim medijama koji rade na promoviranju evangelizaciji, promoviranju evanđelja, evangelizaciji, dakle, svim mogućim medijima katoličkim. Dakle, pomozimo na način na koji možemo i molitvom, a i financijski. Evo, ja doista zahvaljujem vama i pozivam sve naše gledatelje da se uključe pomoći Laudato televiziji da opstane i da nastavi ovu misiju koja je doista, kako smo već čuli, da je to crkva u obitelji. I evo, neka dragi Gospodin blagoslovi vas koji ovdje djelujete, radite, našu dragu Kseniju i sve oni koji su podupiratelji i sve oni koji doista žele i da ova televizija uspije i nastavi dalje djelovati. Evo, molit ćemo Boži blagoslov. Prvi svega zahvaliti i onda moliti neka nas Gospodin blagoslovi. Svemogući vječni Bože Oče, Bože Sine, Bože Duše Sveti, po zagovoru Blažne Djevice Marije, naše nebeske majke, kraljice mira, majke milosrđa, ruže otajstvene. Po zagovoru naših hrvatskih blaženika i svetaca, po zagovoru svih svetih, po zagovoru naših anđela, čuvara, arkanđela, kerubina, serafina i svih anđelskih korova koji slave našega nebeskoga Oca umjesto nas, želimo ti, Gospodine, prije svega zahvaliti za sve milosti i darove, za sve što si nam dao, za sve kreposti. Hvala ti, ljubljeni Gospodine, što nas nikada nisi ostavio. I kada smo mislili da tonemo zbog valovlja koje je udaralo na nas i na naše živote, ti si pružao svoje obje ruke da nas izvučeš iz toga mora valovlja, morskog valovlja, koje je prijetilo da nas potopi. Ti si uvijek bio, Gospodine, s nama i hvala ti što si nam pokazao da si uvijek tu. Hvala ti, ljubljeni Gospodine, za sve one ljude koji su otvorili svoje srce na jedan poseban način, slave tvoje sveto ime i drugima pokazuju put do one prave, čiste istine koje nekada možda može biti kalvarija. Hvala ti, Gospodine, za sve svećenike, sve redovnike, redovnice, za našega svetoga oca papu, naše biskupe, sve navjestitelje evanđelja. Hvala ti za sve katoličke medije koji promoviraju tvoje sveto ime i tvoju riječ šalju u svaki kutak ove zemlje. Hvala ti, Gospodine, za sve one ljude koji odvajaju
od svojih usta i svojih materijalnih dobara pomažući one koji rade, promovirati Tvoje sveto ime putem medija. Hvala Ti, ljubljeni Gospodine, za sve ono dobro i hvala Ti za svaku bolest i za sve ono što je bilo loše. Jer da nije bilo loše, možda se ne bismo promijenili, možda bismo ostali uvijek isti. A ništa nije loše što je došlo od Tebe. Ali si dopustio, Gospodine, tu patnju i taj križ. Zato Ti hvala, Gospodine, na svemu. Ljubljeni Gospodine, izli svoj blagoslov na naš hrvatski narod, na sve narode svijeta. Na osobit način Te molimo, Gospodine, za stradale u Turskoj i Siriji. I za sve one narode koji pate bilo od ratova, bilo od poplava, potresa, požara. Očisti, Gospodine, naša srca. Ozdravi, Gospodine, naša srca i naša tijela. Iscijeli naše rane svojom milosti i milosrđem. Izli svoj svemogući blagoslov na sve naše slušatelje, gledatelje, sve podupiratelje, sve molitelje, sve grešnike. I cijeli svoj narod, Gospodine, Ti si nas stvorio da budemo sretni, a možemo biti samo s Tobom. Hvala Ti, Gospodine, na Tvojoj ljubavi i blagoslovi nas, čuvaj nas, štiti nas i brani nas. I blagoslovi nas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Evo, hvala ti Donato, a vas dragi gledatelji pozivam da ostanete s nama jer sada slijedi klanjanje pred presvetim oltarskim sakramentom.